Bog, prijatelji, znate možda za ono bajku Ribar Palunko i njegova žena? Pa ja sam baš ta žena iz te priče. Znate, kada smo se Palunko i ja vjenčali, nakon nekog vremena dobili smo i našeg sina kojeg smo nazvali Vlatko. A kako bi on bio sretno, smo mu nabavili malog psića, nazvali smo ga Dobi. Svake večeri Palunko sam pričala razne izmišljene priče. No nije mi bilo ni navrh pameti da će on misliti da sam ja neka žena violinska ili nešto takvo. On je bio toliko uvjeren u to da on mene poslao da sa svojim malim djetetom i sa psom tražim na cijeloj desnoj strani obale put do kralja morskoga i da se ne vratim dok ga ne nađem. Zamislite koliko sam bila premorena, da je meni kamen bio dobro mjesto za spavanje. Tako sam ja zaspala, utonula sam u san, ma ne znam ni koliko sam spavala. Samo znam da je probudio jako glasan lavež mog psa. I vidjela sam, odmah sam primijetila da nema moga sina Vlatka, pas je bio tužan, mislim da ni on nije znao gdje je otišao. Tako smo ja i pas se zaputili da ga nađemo, no nismo ga našli. Ali Dobi je skočio u čamac i kao nam je pokazivao gdje da idemo. I imao sam osjećaj iskreno kao da znam gdje idemo. I tako smo mi plovili, ali ogladnjala sam, počela sam pecati. I upecala sam, dragi moji, ni manje ni više nego Vlatka i Palunka. Pa to je sreća bila, pa ne znam ni kolika, u životu sretnija nisam bila. I tako smo se mi sretni vratili kući. A najvažnije je što je Palunko napokon shvatio da je obitelj najvažnija i da se to treba znati prepoznati i cijeniti.